Policijske trake već postavljene. Na sutrašnji summit u Dubrovniku dolazi i ukrajinski predsjednik. Građane brinu gužva u prometu. Mislim da Dubrovnik kao grad nije najpogodniji za takve manifestacije jer prevelika je gužva. Nakon apela roditelja školaraca s Bosanke da im se uskladi vozni red s početkom nastave, gradonačelnik Mato Franković danas pred kamerama Libertas televizije dao pozitivan odgovor roditeljima. Kroz par dana će biti riješen problem stanovnika. Libertas će to sve skupa pripremiti i u suradnji sa predsjednikom mjesnog odbora, gospodinom Veliborom Puzovićem, to riješiti. Za 13 dana otvoreno prvenstvo Dubrovnika u atletici. Na Lapackom stadionu očekuje se više od 700 natjecatelja. Ove godine očekujemo sigurno, lani ih je bilo 20, ove godine 25, to je nekih 700-tinjak natjecatelja, posebno s ovog natjecanja što nam dolazi svjetska prvakinja, vice prvakinja Mia Wild koja trči u stvari 100 metara prepone, na našoj stazi će se prvi put trčati 60 metara prepone. Marko Čeko je jedini Hrvat koji je preskočio 8 metara, tako da imamo svjetsku elitu na šljaci Lapad. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. U organizaciji Ureda predsjednika Vlade Republike Hrvatske sutra će se u Dubrovniku održati summit potpore Ukrajini zemalja jugoistočne Europe. Summitu će prisustvovati i ukrajinski predsjednik, a u prometu se očekuju gužve. Te su iz policije zamolili građane da što manje koriste svoje automobile. Pitali smo građane što misle o regulacijama i organiziranju samita u gradu. Sutra nas ponovno čekaju zatvorene prometnice i posebne regulacije prometa. Ovaj put razlog nije nevrijeme, već samit Ukrajine i zemalja jugoistočne Europe. U Dubrovnik tako dolazi ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski, kojemu je ovo prvi posjet Hrvatskoj. Policijske trake već su postavljene i sve je spremno za summit koji se sutra održava u Dubrovniku i na kojem će sudjelovati i ukrajinski predsjednik. Građane s druge strane brinu gužve u prometu te se pitaju što Dubrovnik od ovakvog summita dobiva. Nije to potrebno Dubrovniku. Na primjer, sutra treba doći 2-3 kruzera, to je oko 1000 tih gostiju. To sad sve moraju maknuti da bi on pasao. Nek ide na drugo mjesto, a ne ovdje. Ja, na primjer, prije 4-5 godina nisam ni čuo, ni znao, a vjerojatno vi, mlađi, niste ni znali za tu Ukrajinu, ni za Zelenskog, i sad odjedan put to, vjerojatno to, gospodin Plenković, njegovo maslo, a što mora biti, mora, ovo ja samo moje mišljenje mogu reći. A ne krećem sutnim vodama, pa ne mogu vam odgovoriti. Ali evo, stvarno je lijepo da dođe, da malo posjeti Dubrovnik, nemam pojma. Biće sve zatvoreno, promet, sve, to će biti jedan veliki događaj. Mi se krećemo krajevima, tako da ne igra nam ulogu. Niko nas to ne pita. Evo, mi vas pitamo, što mislite? Ne znam šta bi vam rekao. Mislim da Dubrovnik kao grad nije najpogodniji za takve manifestacije jer prevelika je gužva. Cijeli istok će biti blokiran i svi oni koji žive tamo na istoku, a trebaju nešto u gradu, sutra im je najbolje da ostanu doma. Ako se stručnjake pita, ovakvi samiti dobri su za gradove u kojima se organiziraju jer potvrđuju njihovu važnost u svijetu. Ovo je opet priznanje da je Dubrovnik idealno mjesto za ovakve susrete i da će svi doći u Dubrovnik. Dakle, da je Zagreb nije to tako mjesto kao što je Dubrovnik uvijek bio i kao sjedište diplomacije. Republika jednostavno ima taj prestiž gdje će svi rado doći i gdje se može napraviti jedan summit na kojem će svi rado odazvati. Bez obzira na teme, i to je pokazuje Dubrovnik samita, ovaj susret, znači baš to da se događa u Dubrovniku, jedno dodatna potvrda te pozicije kako Dubrovnik uživa i u Hrvatskoj pa i u svijetu. No, organizacija prometa i komunikacija tijekom prometnih kolapsa gradu je još uvijek bolna točka. To je komuniciranje je svakodnevni posao, dakle ako jedan dan napravite dobro, drugi dan lako zeznete, tako da je bitno da se greške ispravljaju u hodu, da se ne ponavljaju i da se sve radi na vrijeme, dakle proaktivno. Ovo je sasvim dovoljno, konkretno u slučaju samita, bilo par dana, svi smo znali, ja sam bio u gradu u subotu,
svi su znali da će biti već gužva sutra, tako da u principu smo na vrijeme to doznali. Detalji događaja nisu poznati javnosti, no zna se kako će promet u gradu funkcionirati. Pa napravili smo svoj maksimum u okviru naravno zadanih parametara da što manje ometamo građane. Najviše promjena se odnose na ulicu Petra Krešimira, na ulicu Frana Supila i na ulicu iza grada. Zapravo u tim zonama će biti smanjena mogućnost parkiranja ili potpuno onemogućena u nekom od njih. S druge strane, omogućili smo parkiranje u javnoj garaži besplatno za naše građane, omogućili smo parkiranje na donjem platovu žičare i na pilama, potpuno besplatno za naše građane. Svi oni koji žele platiti satni parking neće moći jer navedena parkirališta će u terminima, dakle sutrašnjeg dana, biti isključivo i jedino namijenjena građanima grada Dubrovnika, odnosno nositeljima PPK kartica. Linije javnog gradskog prijevoza će normalno prometovati, prigradske linije neće ići preko ulice Petra Krešimira pa uz drugu Dalmatinsku, već će koristiti ulicu Petra Bakića, dakle na Ilnoj Glavici prema Petra Bakića izlaz iz grada, to je također jedna promjena. I ono što je također važno za istaknuti, sutra će javni gradski prijevoz tokom cijelog dana biti besplatan za građane kako bi u konačnici što više građana koristilo javni gradski prijevoz, a što manje koristilo automobile i samim time ćemo smanjiti impakt broja vozila na ceste. Ovakav samit u nestabilnoj političkoj klimi u svijetu veliki je događaj za Dubrovnik, ali veliki sigurnosni izazov, pa će ako sve prođe bez incidenata, za građane to biti samo još jedan prometni problem. Nakon što su jučer roditelji školaraca s Bosanke odlučili javno progovoriti o svom problemu neusklađenosti voznog reda autobusa sa školskim obavezama djece, iz grada Dubrovnika su se očitovali o rješenju situacije. Zbog apela roditelja školaraca s Bosanke kojima djeca rano dolaze pred školu zbog neusklađenog voznog reda, zatražili smo od gradske uprave odgovore na pitanja zašto nisu reagirali na dopis početka rujna. Radili se na rješavanju ovog problema o kojem su jučer javno progovorili stanovnici Bosanke i predsjednik mjesnog odbora. Događa se da djeca dolaze pred školu ujutro jedno 35 minuta prije početka nastave, što je problem pogotovo u zimskim vremenima, to su djeca, onda nemaju ni društvo tu, dakle čame pola sata pred školom. Molili smo pomicanje tog termina sa 7.15 na 7.25, tako da se malo približimo tom nekakvom terminu kad bi djeca mogla biti dole, međutim dobili smo isto negativan odgovor. I roditelji i mjesni odbor rekli su kako su više puta slali zamolbe i upite vezano uz ovaj problem, no već gotovo mjesec dana koliko je prošlo od početka nove školske godine čekaju odgovor. A danas gradonačelnik ima dobre vijesti. Mi ćemo u idućih par dana promijeniti dakle, izmjene vozača i na taj način ćemo osigurati da linija s Bosanke za grad prometuje 10 minuta kasnije, dakle umjesto sadašnjih 7.15, da ona 10 minuta kasnije ima polazak. Liberta će to sve skupa pripremiti i u suradnji sa predsjednikom mjesnog odbora, gospodinom Veliborom Puzovićem, to riješiti. On je istaknuo navedeno kao problem, međutim to nismo mogli riješiti u posljednjih mjesec dana obzirom na veliki pritisak na linije gradske koje imamo. Stanovnici kažu kako se situacija s voznim redom nije promijenila od korone, a na posljednjoj sjednici gradskog vijeća iz rujna govorili su o poboljšanim uvjetima u tvrtci Libertas kao i o većem broju novo zaposlenih vozača. Pa bi se to trebalo odraziti i na vozni red autobusa za Bosanku. Nakon prošlotjednog priloga o kontejnerima s tekstilom kojih nema u Dubrovniku, građane je zanimalo što se događa s odjećom i obućom nakon što pristignu u reciklažno dvorište. Za vas smo saznali odgovor od Čistoće Dubrovnik. Činjenica kako u Dubrovniku nema kontejnera za tekstil privukla je zanimanje građana. Mnogi se pitaju što se događa s tekstilom nakon što završi u reciklažnom dvorištu. Još prošlog tjedna direktorica Čistoće Mihajla Mikulandra odgovorila je na pitanje gdje se i dalje može odlagati tekstil. Svi naši korisnici mogu odložiti tekstil i obuću u reciklažnim dvorištima u Dubrovniku, Mokošici i Baničinama sukladno radnom vremenu reciklažnih dvorišta i naravno bez ikakve naknade. No tu reciklažni ciklus ne prestaje, gdje odlazi tekstil nakon reciklažnog dvorišta.
Tekstil i obuću predajemo ovlaštenom oporabitelju, te on postaje vlasnik navedenog otpada. Oporabitelj po preuzimanju otpada isti sortira i dostavlja otkupljivačima izvan granica Republike Hrvatske na daljnu obradu i recikliranje. Puno puta se u javnom prostoru raspravljalo o razvrstavanju otpada i ima li takvo nešto uopće smisla. Slična situacija s ostalim otpadom poput plastike i staklenih ambalaža kao i sa tekstilom. Otpadnu plastiku predajemo ovlaštenom oporabitelju te on postaje vlasnik navedenog otpada. Oporabitelj otpad sortira te iskoristivi dio plastike šalje na daljnje recikliranje, a neiskoristivi dio šalje na zbrinjavanje. Staklenu ambalažu također predajemo ovlaštenom oporabitelju koji navedeni otpad odmah reciklira. Vlasništvo nad otpadom prestaje u trenutku preuzimanja otpada od strane ovlaštenog oporabitelja koji je odabran postupkom javne nabave. Ovlašteni oporabitelj mora posjedovati dozvolu za gospodarenje otpadom kojeg preuzima te biti upisan u očevidnik prijevoznika otpada. Vezano uz temu otpada, još prije 2 godine predstavio se i novi model odlaganja otpada koji još uvijek nije zaživio, a uključuje i nove cjenike i nova pravila. A u ožujku prošle godine rečeno je kako se od otpadomjera nije odustalo. Prema nešto novijim informacijama, do kraja ove godine trebalo bi se započeti sa sustavom gospodarenja otpadom. Brod Stravaganca slavodobitno je napustio Split, gdje se u vikendu za nama održala 93. mrdujska regata. U konkurenciji 163 broda Stravaganca je prva došla do cilja za 2 sata i 58 minuta. Tim povodom Davor Lopin razgovarao je s kormilarom Nikom Kmetovićem, koji je jedan od najzaslužnijih što je Stravaganca bila najbrža u regati života. A čast mi je zadovoljstvo popričati upravo sa pobjednikom 93. mrdutske regate. Ako je itko, poštovani gledatelji, zaslužio, to je upravo on. Evo, prije svega i ovako javno još jednom čestitke na sjajnom rezultatu. Evo, našim gledateljima dojmovi su se, vjerujem, slegli ako su prošla tek 2 dana. Pa da, dojmovi su se slegli, prošle su 2 dana, vratili smo se doma. Jako smo sretni, zadovoljni. Da, uvjeti su bili jako, jako šaroliki. Očekivali smo jednu ono klasičnu mrduju bez puno vjetra. Međutim, ujutro je svanuo ipak vjetar i start je bio po nekom uvjerenom vjetru. Mrduju smo krenuli kao prvi brod. Međutim, onda nastaje prava borba, sa 3 strane nam se približavaju neverini, vjetar počima divljati, mijenjati smjerove i u jednom momentu su se sva ta 3 neverina približila i došla poviše nas, počelo je grmiti, lampati, pada kiša i u temu cijelom kaosu smo napravili par dobrih poteza i uspjeli obraniti to prvo mjesto i došli u cilj kao prvi brod. Ostavili ste iza sebe čak 162 broda. Pa jesmo, iako, znate kako, to je dosta revijalna regata, tako da 162 broda je jako velik broj, međutim, dobar dio tih brodova nama nisu konkurencija. Međutim, bilo je u našoj grupi jako puno, znači to je ta grupa brodova do 13 metara, bilo je jako puno brodova koji su nam konkurentni, čak je bilo i nekih većih brodova od nas koje smo isto uspjeli pobijediti, drugoplasirani na posada iz splitskog kluba koji je slavio tu 100. obljetnicu ove godine na toj 93. mrdu i evo, nažalost, su drugi brod i mi smo uspjeli izboriti. Pokvariti slavlje. Da. Našim gledateljima malo detaljnije brod Stravaganca, jedan specijalni brod. Evo, malo više detalja ako možemo dobiti svakako. Pa evo, Stravaganca je stvarno jedan jako, jako specijalan brod i jako je jedinstven, mogu reći, u svijetu, na planetu, svemiru, znači to je jedan jedini takav brod ikad napravljen. Što je u njemu specijalno? Specijalno je to što je brod jako uzak, jako lagan. Uskost toga broda se nadoknađiva stabilitetom koji proizvodi specijalni sistem kobilice koja se rotira oko cijelog broda.
i može se nagnuti 100 stupnjeva na svaku stranu, tako da u idealnim uvjetima ta kobilica izađe vanka, smanji se otpor prolaska kroz vodu i tada taj brod ima maksimalni stabilitet i maksimalnu brzinu. Brod imamo već 4 godine i iziskiva jako veliku predanost temu brodu, jer to vam je kao Formula 1, na temu nakon svakog jedrenja imate neki popravak, ulaganje u taj brod je ogromno, kako novčano, tako i vremenski, i radom, održavanjem, popravcima i svima, ali evo, trudimo se to držati na nivou i evo, napokon nam se to polako isplaćiva. Do sad smo imali puno puta, bili smo na dosta regata, ali često nas je pratila nekakva nesreća, pa neke dječje bolesti, kvarovi. Prošle godine i pretprošle godine smo bili nadomak pobjeda, međutim, nekakve sitna nesreća i kvarovi su nas spriječili, ali evo, nadam se da smo otklonili te uroke i evo da će sad to sve ići svojim putem. Jasno je kako jeste, evo, osim vas kao kormilara, ko je sve bio u ovoj pobjedničkoj postavi, odnosno posadi? Na regati su s nama bili Ivan Grgić, Lovre Pejović, Dario Čerkić, Dragan Držanić i Josip Đamonja, te su s nama još bili u pratećem timu Rut Matićević i Marko Mađarević. Vjerujem kako nema odmora osim ovih par sljedećih dana. Viška regata, može li se ponoviti ovaj uspjeh iz Splita? Pa vidite, Viška regata je isto jedna jaka regata. Nakon Barcolane u Italiji vjerujem da će doći dosta još brodova koji dolaze van Hrvatske. Tamo smo već zadnje 2 godine bili jako dobri i nadam se da ćemo ove godine biti još tu jednu kapcu bolji nego što smo bili prošle godine i pretprošle godine, pa da ćemo i tamo uspjeti napraviti zapažen rezultat. Puno sreće i još jedno čestitke. Hvala lijepa. Osim Stravagance, Južni vjetar i Outsider su također na Mrdu imali zapažene rezultate, ali evo, sukladno tome i ovom odličnom plasmanu Stravagance i Kormilara s kojim sam upravo pričao, lijepo je svakako spomenuti vama, poštovani gledatelji, da malo prije 18 sati ovdje u Orsana je pripremaju veliki doček, odnosno proslavu na temelju ostvarenog uspjeha u vikendu za nama. Svakako dođite, evo, čestitajte im, a mi se vraćamo ostalim vijestima. Dvostruka kruna za tenis klub Raguzu u Gospinom polju. Na otvorenom prvenstvu tenis kluba Župa Dubrovačko do 12 godina u ženskoj kategoriji slavila je Polina Car, a u muškoj kategoriji Ivan Vukota. Kamere Libertas televizije snimile su atmosferu, ali i dojmove te očekivanja malih tenisačica i tenisača. Veliki broj malih tenisačica i tenisača okupirali su za vikend zemljane terene u Gospinom polju. Nakon nastupa oko 25 igrača, imamo ove godine puno više curica u kategorijama 10-12 godina, do dječaka uvijek malo fali, ali evo, zadovoljni smo sa odazivom i nadamo se dobrom uspjehu naših Dubrovčana. U pauzi između mečeva pred našim kamerama male tenisačice i tenisači otkrili su zbog čega vole tenis. Ja živim jako blizu, pa mi onda lagano dolaziti i volim tenis igrati. Meni je daleko, ali isto dolazim ovdje igrati jer tata mi igrao tenis, pa sam i ja onda promislila da i ja ću igrati tenis. Njegovim stopama, bravo. Koliko ste ovako što se tiče škole, treninga, koliko se trenira često? Pa ponekad odem na trening kad završim zadaću, a ponekad ne. Pa ja većinom stižem, ali nekad ne dođem jer imam puno zadaća, pa onda... Imate li možda nekoga da vam je uzor? Pa ne znam, ne baš. Od tenisačica tenisača? Da želite postati kad narastete?
Ja želim postati i umjetnica i kuharica i tenisačica. Ja želim postati tenisačica i plesačica možda. Koliko si u tenisu već, koliko treniraš? 4,5 godine. Čega toliko? Pa da postanem tenisač. Ko ti je uzor? Ja. Jel tenisačica, tenisač? Poznati? Arina Sabalenka. I Novak Đoković. Reci mi, je li ti ovo prvi put u Dubrovniku? Nije. Bila si već na nekim turnirima, kako je bilo? Super. Reci mi, škola, treninzi, kako se stiže sve? Pa stiže se u školu praznim s 5, tenis u klubu igram 4 puta tjedno, stato malo, kondicija i tako. Reci mi, od kada si u tenisu? Pa već 4 godine. Zašto toliko, što te najviše privuklo? Pa prijatelji, imam puno prijatelja, super su treneri, zabavni sport. Ko je sve od trenera uz tebe svaki dan, vjerujem, kad su sve treninzi? Pa treninzi su svaki dan po 2 sata i imamo više trenera. Pa počela sam prije 4 godine, a počela sam trenirati tenis tako što sam gledala kako tata trenira ostale i tako sam i ja počela. Pa ja treniram, ovo mi je 3. godina i volim tenis, gledala sam ga na televiziji i onda mi se svidio. Recite mi, cure, koliko se često trenira u tjednu, koliko imate treninge uz ovako turnire? Pa imamo svaki dan po 2 sata. Je li napurno? Pa je. Kako se stiže škola, sve skupa, treninzi? Pa dobro ide sve, sve se stiže. Na zemljanim terenima u Gospinovom polju već ovaj vikend započinje novi turnir. Evo o čemu je riječ. Tako je, sljedeći vikend nama počinje, znači, ajmo reći, jedan važniji trenutak u sezoni. Sljedeće godine počinje juniorski ITF turnir, je Dubrovnik Cup J100. Očekujemo veliki broj igrača iz cijeloga svijeta. Imamo preko 350 prijavljenih igrača, nažalost upada ih samo 48, u 2 kategorije, naravno muškoj i ženskoj. Nadamo se dobrom vremenu i da ćemo uspjeti to organizirati u periodu od sljedećeg vikenda, od subote 12. pa do nedjelje 20.10. Još samo 13 dana preostalo je do tradicionalnog otvorenog prvenstva Dubrovnika u kraljici sportova atletici. Na stadionu u Lapadu ove će godine, osim limača pa sve do seniora, nastupiti i poznate hrvatske atletičarke i atletičari. I ove se godine na Lapadskoj šljaci očekuje veliki broj natjecatelja. Prema riječima predsjednice kluba, za očekivati je pravi atletski spektakl. Ove godine očekujemo sigurno, lani je bilo 20, ove godine 25, to je nekih 700-tinjak natjecatelja, posebno s ovog natjecanja što nam dolazi svjetska prvakinja, vice prvakinja Mia Wild, koja trči u stvari 100 metara prepone. Na našoj stazi će se prvi put trčati 60 metara prepone. Marko Čeko je jedini Hrvat koji je preskočio 8 metara, tako da imamo svjetsku elitu na šljaci Lapad. Iako na stadionu u Lapadu ne postoje adekvatni uvjeti za održavanje natjecanja, iz kluba su spremni održati prvenstvo u više od 70 disciplina. Imamo 80 disciplina od 2004. godišta do 2018. pa starije, tako da uvijek atletika, šarolika, skok udalj, skok uvis, kugla, vortex, 60 i sve ostale trkačke discipline. Zanimljivo će biti i za naše sugrađane, ali i sve trenere. Nekako smo se mislili riješiti tih utrka jer ovo prvenstvo se sve više širi i širi, onda to krene duboko u noć, uglavnom 1 km za utrka građana i 4x25 štafeta, ali zanimljiva je ova utrka 14.12. ako je smijem najaviti, pod kapicama Advent Run, koja se trči za udrugu 2 Skalina i kreće sa stadiona Lapad preko Lapadske obale na stadion Lapad. Uz sve navedeno te potvrđen dolazak Mie Wild i Marka Džeka, danas su dolazak na natjecanje potvrdili i Jana Koščak, nova svjetska juniorska prvakinja u senoboju, i Roko Farkaš, koji je na svjetskom juniorskom prvenstvu osvojio zlatnu medalju u skoku u dalj.
Sutra prolazno na oblačenje s mogućim obilnim grmljavinskim pljuskovima, slijedi vremenska prognoza. Sa zapada dolazi postupno na oblačenje s kišom, a navečer i u noći uz njega jače izraženi pljuskovi praćeni grmljavinom. Puhat će umjereno, osobito u drugom dijelu dana i jako jugo. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 21 i 26 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gorica i Cavtat 21, Mokošica i Župa Dubrovačka 23, Gruž 22, Gruda 20 Celzijevih stupnjeva. Korčula, Mljet i Ploče 19, Stoni Metković 21, Trsteno 20, Lastovo 22 Celzijeva stupnja. Sutra prolazno na oblačenje s kišom s lokalno izraženim i obilnim pljuskovima praćenim grmljavinom. Od sredine dana sunčanije, ali dalje ne posve stabilno. Puhat će umjereno do jako jugo, južni jugozapadni vjetar, još u noći ponegdje s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura od 17 do 20 Celzijevih stupnjeva, najviša dnevna većinom od 21 do 26 Celzijevih stupnjeva. Uz izraženu južinu i približavanje frontalnog poremeća, biometeorološke prilike će biti u postupnom pogoršanju, osobito na Jadranu. Kroničnim bolesnicima vrijeme može pojačati tegobe s postojećim bolestima, a meteoropati mogu imati slabiju koncentraciju i radni učinak, biti razdražljivi i nervozni, navečer patiti od nesanice. Preporučuje se primjerena laganija odjeća zbog iznadprosječno visokih temperatura zraka. Večeras u 21 sat ne propustite Prestissimo. Večeras nastavljamo razgovor sa stručnjakom za internetsku sigurnost Lucijanom Carićem. U novom izdanju emisije Prestissimo razgovaramo o sigurnosti na internetu. Naš je gost profesor Lucijan Carić, stručnjak za sigurnost na internetu. Problem sigurnosti osobnih podataka zapravo počinje samom definicijom i shvaćanjem pojma osobnih podataka, naglašava profesor Curić. Jako puno podataka koje ljudi misle da su osobni podaci zapravo nisu osobni podaci. Ne. Inače je vrlo teško sačuvati podatke. Često se ljudi pitaju kako neko zna moj telefonski broj, kako me nazvao. Pa vrlo jednostavno, nazvali su apsolutno svaki broj i tako je došao vaš na red. Ne? Hakerski napadi česti su u zadnje vrijeme. Zanimalo nas je kako se oni događaju. Znači, koriste se razni alati koji istražuju potencijalne slabosti i onda kad se te slabosti nađu, onda se neko angažira da fizički vidi koliko je taj problem ozbiljan i na koji način ga se može eksploatirati. Dovoljno zanimljivih tema da i ovaj utorak budete uz novo izdanje emisije Prestissimo. A večeras od 20 sati budete uz političku emisiju In Media Sres. Gosti su gradski vijećnici Maro Kristić i Đuro Capor. Je li Dubrovnik bogat grad? Imamo li s kime ili s čime? Slušamo li dovoljno Europu ili želimo sačuvati unikat kakav predstavljamo? Budite večeras s nama u novom izdanju In Medias Resa. Naši su gosti Đuro Capor i Maro Kristić. Bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. Vi svakako ostanite i dalje uz naš program. Lijep vam pozdrav i hvala na pozornosti.